Lijep pozdrav, mlade dame i mlada gospoda. Jeste li se ikada zapitali koliko brzo se žarulja upali nakon što pritisnete prekidač? Što to trošilo troši i kako zapravo radi? Ja sam Bojan Markičević U ovoj video lekciji ćemo saznati u kakvoj su vezi električna energija i električna struja. I tko tu što radi? Video po potrebi zaustavite gdje god želite i premotavajte kad god želite, kako bi nešto zabilježili ili mentalno prožvakali. Električna energija je osnovno svojstvo prirode, ali i najširi oblik energije o kojem današnja civilizacija ovisi. Ona definitivno spada u najsvestraniji i lako kontrolirani oblik energije. Energija kao pojam spada u jednu od osnovnih, možda i najvažnijih koncepata u fizici. Sve što se događa u prirodi, svaka prirodna pojava ima svoju osnovnu, bazičnu, fundamentalnu poveznicu s energijom. Jedan od temeljnih zakona prirode pa i fizike, njemački fizičar Julius Mayer prvi postavlja i izriče sredinom 19. stoljeća. Moćni zakon očuvanja energije kaže kako energija u zatvorenom sustavu ne može biti niti stvorena, niti uništena, nego ona može samo prelaziti iz jednog oblika u drugi. I upravo taj drugi dio zakona je ono što često zna zakomplicirati život i znanstvenicima, i učenicima, i lajcima. U ovom videu ćemo vidjeti kako električna struja radi na pretvaranju tih oblika energije. Probajte zamisliti jedan tjedan vašeg života bez električne energije i električnih pojava. Sada bi bio dobar trenutak da kliknete pauzu na videu i analizirate vlastitu ovisnost o električnoj energiji. Napišite kratki sastavak o tome kako bi izgledao jedan tjedan vašeg života bez pristupa električnoj energiji i električnim pojavama. Kad ste gotovi, možemo dalje. Pristup električne energiji, njeno korištenje i njezina dostupnost čini sastavni dio modernog života i civilizacije. Mnoge ekonomije diljem svijeta ovise o njoj. Ljudi je iskoristavaju za osvjetljenje, grijanje, hlađenje, pokretanje. Koristi se za mnoge uređaje, računala, elektroničke komponente, strojeve, tvornice i sustave javnog prijevoza. No nije uvijek bilo tako. Industrijska revolucija s kraja 18. i početka 19. stoljeća pokrenuta je izumom parnog stroja. Uređaja koji spremljenu kemijsku energiju fosilnih goriva prebacuje u korisniji oblik, mehaničku energiju. Tada, iako funkcionalan, parni stroj ipak ostaje prilično nezgrapan i ograničeno dostupan. Parni strojevi su bili tamo gdje je tu proizvedenu energiju trebalo koristiti dobivenu mehaničku energiju za tvornice i industrije nije jednostavno prenijeti na veće udaljenosti. Veliki strojevi s puno dima i zagađenja dobivenog tijekom izgaranja fosilnih goriva postavljani su po gradovima, što osim zagađenja stvara i nesnosne količine buke. Potreba za radnicima dovodi do migracije stanovništva iz ruralnih u urbane centre, a loši sanitarni uvjeti tog vremena s velikim brojem ljudi dovode do dodatnih zdravstvenih problema posebno u velikim gradovima zapadne civilizacije. A pričamo o početku 19. stoljeća. Nastaju prenapučeni sirotinski kvartovi, loši radni, ali i životni i zdravstveni uvjeti. Mnoge radnje po kućanstvima još uvijek se obavljaju ručno, jer M niste željeli imati ogromni parni stroj koji u kući dimi, M si to niste mogli priuštiti. Velika promjena se događa kada počinjemo shvaćati, ali i kontrolirati električne pojave izumom električnog generatora. Mehanička energija se prebacuje u električki oblik, a električni motor tu električnu energiju pretvara nazad u mehanički oblik. Električna energija postaje dostupna na dulje staze i veće udaljenosti. Tako velike, smrljive elektrane završavaju daleko, daleko od gradova čime se drastično popravljaju zdravstveni, sanitarni i općenito životni uvjeti. Početkom 20. stoljeća počinjemo shvaćati i otkrivati tajne atoma boljom kontrolom električnog naboja, električna struja jednostavno dolazi do svakog doma i nastaje cijeli niz električnih uređaja koji olakšavaju život ljudima. Električna struja se počinje koristiti za hlađenje hrane, osvjetljavanje, kuhanje, grijanje i tako dalje. I tako nastaje svijet koji imamo danas. I ovisnost o električnoj energiji koju često ne primjećujemo, jer je pristup električnoj energiji satkana u samu slobodu naše civilizacije čak negdje pristup električnoj energiji postaje i ustavno pravo da bi shvatili kako električna energija omogućava rad struj, trebamo ponoviti što se događa u strujnom krugu. Jednostavnom i otvorenom strujnom krugu. Schematski imamo izvor trošilo i otvorenu sklopku. U ovakvom strujnom krugu nemamo električnu struju, ali ukoliko pogledamo duboko unutar samog vodiča, vidjet ćemo vrlo zanimljivu stvar koju ne možemo vidjeti golim okom. Vodič je u čvrstom agregacijskom stanju i u potpunosti ispunjenim materijalom, što zapravo znači da su njegovi atomi uređeno posloženi, Atomi metala su zapravo pozitivni ioni jer su izgubili elektron. I svi ti izgubljeni, ili bolje rečeno oslobođeni elektroni, lutaju nepredvidljivo i kaotično po cijelom materijalu. Takve elektrone nazivamo slobodnim elektronima, te je njihovo gibanje usporedivo s gibanjima čestica u tekućinama i plinovima, koje jednim nazivom zovemo fluidima. Njihova sloboda je to što omogućava metalima da njima teče električna struja. Stoga je elektronski fluid, termin koji uvodi na samom početku 20. stoljeća njemački fizičar Paul Drud naziv kojim opisujemo tu njihovu slobodu možemo bez gubitka točnosti reći kako su pozitivni oni metala uronjeni u more elektrona, u taj elektronski fluid. Iako slobodne elektrone ne možemo vidjeti golim okom, ali tu njihovu slobodu možemo, svaki se vodič presijava, sjaj svjetlucka. I to baš zbog toga što to more slobodnih elektrona odbija svjetlost koje pada na vodič baš kao što more odbija zrake sunca tijekom njegova zalaska. I kada taj strujni krug spojimo na izvor, na bateriju, ali ostavimo sklopku nesklopljenom, otvorenom, onaj dio strujnog kruga spojen na negativni pol baterije postaje više nabrijan, energetski podignut, jer baterija i izvor upravo to rade. Baterija, zahvaljujući energiji sačuvanoj u elektrolitu, takozvanoj kemijskoj potencijalnoj energiji, razdvaja elektrone uzimajući ih s pozitivnog pola baterije onog s ispučenjem, obavljajući rad protiv njihove volje prenosi ih na negativni pol baterije. Kako elektrolit obavlja rad duplove na naboj Q, čime se tom razvojenom naboju povećava želja da se vrati nazad otkud je prisilno otet, taj uloženi rad u naboj rezultira povećanjem potencijalne energije naboja takozvane električne potencijalne energije potencijal. To je energija koju tko ili što ima u sebi od potencija, što znači moćan. To je mogućnost, sposobnost koja postoji u latentnom stanju i koja dolazi do izražaja u određenim uvjetima. I kako ne bi koristili drugu čudnu riječ za objašnjavanje prve čudne riječi, reći ćemo kako latentan znači biti sakriven, koji postoji ali se nije razvio ili očitovao, nevidljiv, prikriven, tajan. Energija i rad imaju istu mjernu jedinicu, džul, zahvaljujući uloženoj energiji i obavljenom radu engleskog matematičara, fizičara i pivara James Prescott Džula, koji sredinom 19. stoljeća pokazuje kako su energija i rad zapravo drugi pogled na tu istu stvar, dvije strane iste kovanice. Obzirom na njegov veliki doprinos razvoju našeg razumijevanja prirodnih zakonitosti, njemu čast, džulom, nazivamo mjernu jedinicu i za rad i za energiju uzimajući u obzir vezu energije i rada to jest činjenice kako je za rad potrebna energija povezujući zakon očuvanja energije s početka naše današnje priče možemo reći kako je naboju električna potencijalna energija povećana s razine 1 na razinu 2 i kako je upravo ta razlika energije jednaka obavljenom radu na njima naboju koji je prisilno razdvojen oteti iz svog prirodnog staništa raste nezadovoljstvo nabrijanost i želja da se svim silama što prije vrati tamo gdje je bio ta njegova nabrijanost, ta električna potencijalna energija se skoro trenutačno prenosi na sve naboje unutar vodiča koji su direktno spojeni na negativan pol baterije. Kratkim spojem s drugim polom izvora se električno potencijalno energetski podignutim nabojima omogućava nekontroliran povratak nazad. Vrlo brzo. Jer i oni, kao i čitav svemir, teži ka jednom stanju ravnoteže, balansa. To rezultira naglim oslobađanjem energije u obliku topline, što vrlo brzo zagrijava vodič i može dovesti do požara, pa čak i eksplozija. Stoga baterije ne smijemo uništavati, kratko spajati ili bušiti, jer time narušavamo energetsku neravnotežu, tu stabilnu nestabilnost koja može biti opasna i za ljude i za okoliš. Stoga reciklirajte i odgovorno se ponašajte prema prirodi i drugima. U strujnom krugu s otvorenom sklopkom ne teče električna struja. Baterija je spojena, ali trošilo ne radi ništa. Trošilo vidi samo jednu stranu priče, vidi samo ovu nabrijanu ekipu elektrona podignute potencijalne energije. Ekipa s nižom električnom potencijalnom energijom se nalazi s druge strane sklopke. Kao i trošilo, mi bi trebali donositi zaključke na osnovu svih strana priče, sagledati sve elemente inače ostajemo pristrani i vrlo subjektivni, stoga se trudite objektivno gledati na izazove ispred vas. Trošilu omogućujemo pogled na drugu stranu strujnog kruga, zatvaranjem sklopke, spajanjem s nabojima niže potencijalne energije, jer dok je sklopka otvorena, električna potencijalna energija ne može biti iskorištena zatvaranjem sklopke. Svi naboji osjete negativnost negativnog pola izvora. Svi su, samo zato što su, spojeni na negativni pol, nabrijani, energizirani. Njihova električna potencijalna energija bila visoka i prije, a sada mogu ići tamo gdje žele, prema plus polu. Jer, kao što rekoh, i oni i čitav sam je teži ka jednom stanju ravnoteže, mirnoće, balansa. Slobodni elektroni i dalje nasumično skaču, ali se sada u prosjeku gibaju u istom smjeru. Nastaje električna struja. Po dogovoru suprotnog smjera od gibanja naboja. Zatvaranjem strujnog kruga omogućavamo električnoj potencijalnoj energiji da bude iskorištena. I sada naboj može iskoristiti svoj energetski potencijal napuštajući negativni pol baterije. Otvara se mjesto gdje elektrolit može opet Obavljanjem rada uzeti naboj od dolje čime se otvara mjesto da naboj iz žice uleti u pozitivni pol baterije. Naboji s jedne strane pozitivne ulaze u izvor, s druge strane negativne izlaze. No tu nas jedna zagonetka čeka. Čim se naboj počne usmjereno gibati, trošilo to primijeti odmah. Tako reći istovremeno, a ti naboji koji su napustili bateriju izvor nisu mogli stići do trošila. Njihova brzina je prilično malena, spora po nekoliko milimetara u minuti. Mnogi od njih uopće neće ni doći do trošila, pogotovo ako ih zeznemo i odmah isključimo sklopku, jer mi jednostavnim pokretom prsta možemo gasiti svjetlo i paliti mrak. Čak i kada ostavimo sklopku zatvorenom tom naboju od sklopke, nerijetko će trebati dan, dva za dolazak do žarulje. A trošilo ipak radi. Jer rad uložen u naboj za dizanje njegove razine električne potencijalne energije koristi to trošilo. Te korištenjem te potencijalne energije za obavljanje rada prebacuje jedan oblik energije u drugi, u onaj nama korisniji. Pogledajmo analogiju zatvorenog strujnog kruga s kotačem bicikla. Kotač, kao što znate, čini jednu zatvorenu cijelinu. On je u svim svojim dijelovima popunjen materijalom, atomima, u analogiji strujni krug također čini zatvorenu cjelinu. U svakoj analogiji modelu uvijek treba pripaziti na stvari koje su dobro prikazane tim modelom, ali i na stvari koje nisu, takozvane nedostatke modela. Ono što nije dobro u ovoj analogiji je činjenica kako je obično guma ispunjena drugim agregacijskim stanjom, zrakom, dok je vodič električne struje ispunjen istim, u potpunosti istim atomima tog materijala. Možemo to riješiti ukoliko zamislite tvrdi drveni kotač. Analogno bi bilo krivo reći kako je žica prazna. Ona je u potpunosti ispunjena materijalom i onima uranjenima u more slobodnih elektrona. Ti slobodni elektroni nemaju ni emocionalnu, ni fizičku povezanost s nekim od atoma. Drže se potrebne distance i poštuju epidemiološke mjere, ali su ipak svuda pomalo kad zavrtimo kotač on će se zavrtiti to i ptica na grani znaju no mi možemo uočiti nešto interesantno ne trebate nikada biti zadovoljni nepotpunim i površnim odgovorima uvijek probajte shvatiti samu srž nekog izazova ispred vas guranjem kotača zapravo djelujem silom na nekom putu u tom procesu trošim svoju unutarnju kemijsku potencijalnu energiju od doručka i ručka za obavljanje rada jer rad je sila puta put Uloženim radom se podiže energija sustava. Ruka radi na dizanju energije kotača i cijeli kotač se zavrtio, to jest energija se prebacila u mehanički oblik. Tu energija izvana ulazi u sustav. Analogno, izvor napona U radi na razdvajanju naboja te unosi energiju u sustav što podiže električnu potencijalnu energiju sustavu naboja. Tu se događa jedna zanimljiva zanimljivost oko koje ljudi ne razmišljaju baš često. Zavrtio sam kotač nekom određenom brzinom i svi dijelovi tog kotača istog polumjera se počinju istovremeno vrtiti tom istom brzinom. Možemo reći da se ta informacija o pokretanju kotača skoro istovremeno prenosi po cijelom kotaču i naglašavam skoro istovremeno. U strunom krugu informacija o električno-potencijalnoj energiji i njezinoj razlici između polova širi se također istovremeno. Skoro istovremeno se svi naboji počinju usmjereno gibati. Ta informacija koju nasuprotni dio kotača dobije, znanstvenim i matematičkim riječnikom diametralno suprotna točka, kasni za mojim guranjem. Zapravo, zahvaljujući električnim i magnetskim svojstvima tvari, te njihovoj isprepletenosti koju nazivamo elektromagnetskim pojavama, to je jedna elektromagnetska informacija, to jest poremećaj koji se širi kroz kotač skoro brzinom svjetlosti. Sami atomi kotača s jedne strane guraju ove do njih, a s druge strane vuku one iza njih. Kako je moj kotač jako mali, u priči o brzini te informacije mi to stvarno ne možemo vidjeti niti opaziti. Kada bi bilo moguće napraviti kotač toliko velik kako bi opasao zemlju, taj pomak bi na drugom kraju diametralno suprotnoj točki bio vidljiv za nekih 0,07 sekundi. To su vremenske razlike iz profesionalnih natjecateljskih sportova ali kada bi još maštovitije izmaštao kotač toliko velik da stane između sunca i zemlje. Puno stvari prepostavljam, ali mašta radi svašta. Samo maštajte i zamišljajte i propitkujte, jer su stvari koje danas imamo rezultat nečijih maštanja. Kada bi zavrtio takav maštoviti veliki kotač sa zemlje na diametralno suprotnoj točki kod sunca, taj bi pomak bio vidljiv nakon nekih pet minuta. Drugim riječima, iako je to strašno brzo, to širenje elektromagnetske informacije nije trenutačno, nije istodobno, nije istovremeno, nije odmah, sad, kasniji. Stoga, kako bi bili točni, stavit ćemo navodnike na riječi istovremeno. Inače, u fizici istovremenost vrlo zeznuta stvar, no ovo je zanimljiv problem iz kojeg možemo izvući važne zaključke. Pojedini elementi su puno sporiji od energetske informacije. Atomi kotača sporiji su od informacije o pokretanju cijelog kotača. Analogno su naboji u električnoj struji sporiji od same informacije o početku njihova gibanja nakon zatvaranja strujnog kruga. Naboj ne mora doći do trošila, a trošilo može iskoristiti nabrijanu energiju tih naboja, jer su svi dobili uputu što da rade i kako da se osjećaju energetskih prije zatvaranja sklopke, naboji imaju samo potencijalnu, skrivenu, prikrivenu i jedva čekam da je iskoristimo električnu energiju. Radom, netko ili nešto, može potrošiti tu energiju kada ona izlazi van iz sustava. Kod kotača to je kočnica ili druga ruka koja zaustavlja vrtnju. Troši mehaničku energiju vrtnje, radom savladavajući silu trenja. Energija se pretvara u toplinu, ali ako malo bolje poslušate i zvuk kao škripa kočnica analogno u strunom krugu, to je trošilo koje radom troši električnu potencijalnu energiju. Primijetite kako je brzina vrtnje kotača i prije i nakon trošila kočnice jel? jednak. Svi atomi su na broju, baš kao što je iznos električne struje jednak prije i nakon trošila. Jednaka količina naboja prolazi u jednakom vremenu. Povežimo sada električnu energiju s električnom strujom. Ponovimo još jednom bitne elemente. Iznos električne struje određen je količinom naboja koja prođe kroz neko promatrano mjesto tijekom vremena. I je jednako Q kroz T. Tu je skrivena definicija kulona, mjerne jedinice za električni naboj, kao amper puta sekunda. Tagirajmo ovu definiciju kao hashtag i. Električni napon je rad koji izvor obavi tijekom razdvajanja električnog naboja Q. Odnosno, u je jednako duplo v kroz q. Ovu jednadžbu tagirajmo kao hashtag u. Rad duplo je jednak promjeni energije. Delta je jednadžbom, pišemo kako je duplo jednak delta e. Ovu jednadžbu ćemo tagirati s hashtag duplove. Spojimo li jednadžbe hashtag u i hashtag duplove, dobijemo kako je u jednak delta e kroz q. Kako nas zanima što se događa s energijom, prebacimo naboj iz nazivnika tako da se Q pojavi pored napona U, drugim riječima delta E nam postaje U puta Q. Gdje nam je tu struja? Odnosno, kako povezati promjenu električne energije sa električnom strujom? Samo trebamo malo bolje pogledati i prepoznati ono što već znamo. Kulon je amper puta sekunda. To vidimo iz hashtag i. Primijenimo tu definiciju kolona ovdje i možemo pisati kako je promjena energije jednaka naponu puta struji puta vremenu. Možemo opet primijeniti hashtag duplove i vidimo kako je rad jednak u mnošku napona, struje i vremena. I to je relacija koja nam govori koliki je rad električne struje. Kako je povezan s električnom energijom i praktično nam pomaže u izračunu pojedinih fizičkih veličina. Ponovimo i sažmimo najvažnije ideje vezane za energiju i rad električne struje. Ovo vrijedi za svaki strujni krug, neovisno o tome koliko on malen ili velik bio, jednostavan ili kompliciran. Vrijedi za čitavu električnu mrežu, ne samo prostora gdje živimo, ljudskog tijela kao sustava koji radi na osnovu električnih signala, automobila sa akumulatorom, cijelih gradova, država, pa na kraju krajeva sustav cijelog planeta. Električni izvor diže električnu potencijalnu energiju naboju to obavlja tako što jedan oblik energije, solarni, nuklearni, toplinski, mehanički ili kemijski u bateriju ulaže u rad kojim se električna potencijalna energija naboja podiže. Sustav naboja nakon izvora stoga skoro trenutačno osjeti podizanje te potencijalne energije i svi naboji do trošila dolaze na tu podignutu energetsku razinu, potencijalnu energiju koju jedva čekaju da iskoriste trošilo tu povišenu energiju troši i spušta je. Energija koja od izvora do njega dolazi gotovo istovremeno, zahvaljujući radu trošila, izlazi izvan strujnog kruga. Trošilo kao mirotvorac između nabrijanih naboja i onih s nižom energijom. Koristi tu razliku u energiji za rad na sveukupnu dobrobit. Kontrolirano spušta negativce na pozitivnu stranu priče nakon trošila, ama baš svi naboji do izvora ulaze u mirnije stanje. Sustav naboja niže energije. Apsolutno se svi i skoro istovremeno spuštaju na pozitivu. Tada izvor opet radom unosi energiju u sustav, unosi nemir, izbacuje nabrijane negativce kroz negativni pol. Električni strujni krug je zapravo elegantan sustav koji efikasno i za nas vrlo korisno iskorištava moćni zakon prirode, zakon očuvanja energije. Njime se naboji usklađeno i usmjereno gibaju, tvoreći ono što zovemo električnom strujom. To njihovo gibanje je grozno sporo ali energetska informacija zastrašujuće brzo dolazi do trošila jer sam naboj od izvora skoro istovremeno dobiva uputu što da radi i kako da se osjeća i trošilo opet tu energiju pretvara u drugi oblik mehanički toplinski svjetlosni uočite kako smo mi ljudi kad smo naučili kontrolirati taj naboj da ide tamo gdje mi želimo kad mi želimo i kako mi želimo kontrolirajući električnu struju zapravo omogućili prijenos energije na velike udaljenosti. Tako velike i smrljive tvornice završavaju daleko od gradova, što rezultira boljim, kvalitetnim, ali nada sve lagodnijim životnim uvjetima. Neovisno gdje se nalazi izvor, električna energija skoro istovremeno dolazi nama na služenje. Mi je možemo prizvati pritiskanjem dugmića, botuna, sklopke, prizvati da nam koristi i da za nas radi. Publikacija je izrađena u sklopu projekta Podrška provedbe cjelovite kurikularne reforme, koji su financira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Nositelj projekta je Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Za sadržaj ove publikacije odgovorno je isključivo Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Publikacija ni na koji način ne odražava mišljenje Europske unije.